Master plan je dio projekta studija razvoja zračne luke Pula vrijednog nešto manje od 5 milijuna kuna. Od toga više od 3 milijuna i 400 tisuća kuna sufinancira Europska unija iz Fonda za regionalni razvoj. Biće zanimljivo doznati kako konzultanti gledaju na budućnost razvoja vojnog dijela zračne luke. Ćemo preko kontakata i preko ideja koje imaju naši konzultanti vidjeti kako razvoj javno-privatnog partnerstva može pomoći županiji u prvom redu na razvoju tog vrlo važnog resursa koji se nalazi u blizini zračne luke. Master plan će obuhvatiti poslovni plan, plan razvoja infrastrukture, prometa i ekološki dio koji se odnosi na buku i klimatske promjene. Biće to baza za buduća financiranja projekata. U zračnoj luci, naravno, žele razviti promet i povećati broj putnika. U postojećoj studiji stvarni je broj putnika niži od planiranog. Spomenimo samo 2014. kada se planiralo gotovo 857 tisuća putnika, a nisu ostvarene ni 383 tisuće. Volili bi ako možemo dobiti odgovor kako i na koji način riješiti ovo pitanje izrazite sezionalnosti koja guši poslovanje zračne luke, jer skoro 75% svog prometa ostvarujemo u srpnju i kolovozu. Znate da je zračna luka Pula otvorena 365 dana godišnje sa punim kapacitetom i spremni smo za prihvat svih vrsta zrakoplova. A kako nisu izolirani od lokalne zajednice, već sutra kreću u radne sastanke koje će održati s predstavnicima županije, grada Pule, hoteljera, lučke uprave i slično. Postojeća studija, naime, ne prati planove razvoja općine Ližnjan i Istarske županije, kao ni razvojene planove cestovnog, željezničkog i lučkog prometa. Master plan proučit će utjecaj zračne luke na gospodarstvo Istre i obrnuto. Ona spada u manje i srednje značajne zračne luke, što je zaista specifičnost izradi master planova, različit pristup i metodologija nego što se koristi za velike aerodrome. Isto tako je specifičnost te zračne luke, znači zračnih luka svih na obali našeg Jadranskog mora je to što imaju pik i sezonski navalu putnika. Do kraja godine konzultanti će izraditi dva prijedloga. Tada investitor odlučuje o smjeru. Finalna verzija bit će gotova za 7 mjeseci.